ćemo tamo. Prvi budi. Dobro. Okej. Gdje je? Evo te otprli, rekli koju riječ ljudima, da im želimo sretno, da ste dobro došli. Imaš gdje je Ivan? Ivan kad je? Evo ja samo dvije rečenice, da vas sve skupa lijepo pozdravim, da vam zahvalim što ste došli na ovu četvrtu utrku u Pisarovinu, u organizaciji turističke zajednice općine Pisarovine, da vam zaželim da budete svi prvi i da sretno stignete na cilj i evo tamo vas čeka iznenađenje. I ja se nadam da moj školski kolega će opravdati naše godine. Malo pričekajte. Želim vam sretno. Malo pričekajte, molim vas, čekajte malo. Broj se im stavlja. Kad je oklipa? Samo malo još. Evo malo. Samo još. Treći i osmi. Hvala. Treći i osmi. Koliko je oklipa? Treći i osmi. Može. Može. Ne može. Zabrat još nije snimio. Svima. Koliko nas ima? Priprema, pozor! Ajmo! Ajmo! Ok. Hvala. Malo. Neću. Bok ljudi, kak ste? O daljem slijedu događanja. Hvala vam lijepa, čestitke svima i ugodan vam dan. Čestitam svim pobjednicima, još bih samo zahvalila vatrogascima i policiji na sudjelovanju u organizaciji Utrku Sveta Martin Pisarovina, Ani Konječić i djeci koja su bila na punktovima s vodom, Trgoprijevoz Kovačić i ostalima, evo, nek ispričavam se ako sam koga zaboravila. Sada će biti ručak pa možete tamo doći do stola i poslužite se. Dobar tek. Hvala! Do Pisarovine ćemo busom, jel? Ne. Još bi samo objestila da je ovdje mala škola Ribavna, pa kada ko se od djece hoće još i družiti slobodno, nek dođe ovdje do stola, na kupi ronioci čiste lijeke, pa možete malo pogledati. Kobase, gospod slika. Juuu, nego. Ajde, nego. Thank you.